Dragi vjernici, ja vas sve pozdravljam. Sada će na početku mlade mise, mladomisnika pozdraviti nekoliko djece i mladih sa prigodnim recitacijama i zbornim recitalom. Dvije rodice našega mladomisnika, Marija i Elvira, sada će imati jednu recitaciju. Dugo već ne bijaše toliko sreće kod nas, dugo već ne bijaše to što je danas. I staro i mlado danas je veselo, tebi se raduje cijelo selo. Ne samo selo, već i domovina, hrvatski narod, što i opet može predati Bogu jednog svoga sina. I tvoja majka danas suze romi, i žalošće se s radošću miješa, i svog srca sada otkida sina, da Bogu preda novog svećenika. I dobri otac blagoslov ti daje, da ko za uzvrat od tebe ga prima. I ovaj narod što te isto moli, na toplo srce zauvijek privimi. On griješio je, ali se i kaje. On trpio je, trpi još i danas. I vapi k tebi, svećeniče Božji, kad moliš Boga, moli se i za nas. Na tvoju riječ Bog će se neba stići. A ti mu predaj srce naše vruće, predaj mu boli, nevolje i patnje i oprost moli onima koji nas muče. Svećenik ti si, koga Krist je pozvao, da ljubav njegovu svijetom propovjeda, da liječi boli i otira suze, da radost sine tamo gdje je bijeda. Kad dođe vrijeme progonstva i tame, radćeš ono što ne bi htio, tad prigni glavu i ponizno reci, sluga Božji, nevrijedan sam bio. Sada slijedi recitacija Tine Bartinović svom rođaku Darki. Danas ćete prvi puta rukom držati Isusa, danas ćete prvi puta biti usta njegova. On će danas vašim glasom prinijeti sve do samoga, on će danas vašim srcem most Boga silnoga. Vi ćete mu danas biti miliji od ikoga, kada siđe k nama dolje pred oltara bijeloga. Recite mu stoga toplo za nas ljude, eto sve, da i naše srce znade, ljubi tebe Isuse. Recite mu srcem nježno, da je radost naša sva, neka u nas uvijek bude draga ruka njegova.
svom striki Darki, jedna mala djevojčica, Verija Jerković, imat će jednu recitaciju. Dragi striko svećeniče, danas ćeš na oltar sveti, prvi puta striko stati. Ti ćeš prvu svetu misu, vječnom ocu prikazati. Pa sad slušaj, mili striko, skromnu želju srca mog, ti se danas svih nas sjeti, svoje mame, tate svog, sestre i brata svog, svoj milog roda svog. Pomogne mile naše da štiti, dragi Bog. Mladić Nikola Rakić izvešće jednu recitaciju. Svanulo je jutro tvog svećeništva, tiho i blago suncem obasjano. Danas će prvi puta na oltaru po rukama tvojim biti darovano, božansko janje. Od današnjeg dana slijedit ćeš Krista na njegovu strašnom krvavom putu, a nek bude u srcu tvome kad možda trpiš i nevolju ljutu. Nosi ga rado ovcama svojim, krijepi tijelom božanskog sina, uvijek vjerno s rajskih visina božansko janje. A kada možda kloneš u životu, molba tvoja nek se k nebu vine, pa te svojom božanskom rukom izvesti s tvoje pogibljene tvine, božansko janje. Djevojčica Ana Zonić pozdravit će našega mladomisnika. Svanuo je danak sreće, dan radosti i veselja, ispuni se danas sve to tva davna vruća želja. Misnikom si Božim postao, dijeliteljem vječnog blaga, po tebi će vjernom puku silaziti s neba snaga. Kada danas prvi puta Krista zovneš na patenu, molit ćemo da odvrati od svoje sluge grijeha cijenu. Molit ćemo toplo žarko da ti pomoć svoj dade, jer teškoće ti ćeš imati, da svaki od nas dobro znade. Ali ćeš zato jednog dana sretan slušati samog Boga. Dođu slugo, dobri, vjerni, u veselje Oca svoga. Sada će tri djevojke Natalija, Dragana i Antonija Skule izvesti zborni recital. Dragi mladomisniče, tebi je biskup katoličke crkve pomazao ruke svetim muljem i predao ti je na svećeničkom ređenju kalež s kruhom i vinom da obavljaš neprestano Hristovu slavnu smrt na križu. I ti ćeš danas prvi put izvršiti nalog. To činite na moju uspomenu. Od svake svete mise možemo ubirati divne plodove svete mise na križu, ali nas posebno veseli tvoja mlada misa. Radujemo se tvojoj mladoj misi, jer mi, djeca svete majke crkve, znamo da je tvoja mlada misa početak tvojeg javnog svećeničkog djelovanja. Svaka je sveta misa žrtva Novog Zavjeta, u kojoj se Krist pod prilikom kruha i vina prikazuje svom nebeskom Ocu. Ali na mlada misa prožimlje dušu i srce. Tvoja je mlada misa posebno veselje naše, jer ti si sin našeg sela. Svaka je sveta misa, ona sveta gozba na kojoj se Krist blaguje. Slavi se spomen muke njegove, duša se napunja milošću i daje nam se zalog uskrsne slave. Ali nam sveta gozba mlade mise oživljuje i poživljuje našu katoličku svijest. Veseli se danas nebo i zemlja, veseli se danas tvoj rod i tvoje selo, jer ćeš danas izgovoriti u ime Krista. Ovo je tijelo moje, ovo je krv moja.
I onda ćeš nam pokazati Krista svećenika i reći ćeš: evo jaganjac Božji, evo koji uzimlje grijehe svijeta. I onda će naše srce zaigrati veselo kad vidimo tvoj rod na pričesnoj klupi za stolom Gospodina. Dragi mladomisniče, tebi je rekao biskup Katoličke crkve na svetom ređenju: primi Duha Svetoga, kojima oprostiš grijehe, bit će im oprošteni, a kojima zadržiš, bit će zadržani. Ti ćeš miriti duše s Bogom, ti ćeš opraštati grijehe, ti ćeš nam dijeliti svete tajne i čeka te još toliki posao. Žetva je velika, poslanika malo. Idi mladomisniče u vinograd Božiji, idi i radi. Radi za Krista, radi za crkvu, radi za narod. Svećenički put na Golgotu vodi, crn je na glavi, crn je na stazi, crn je posvuda. Svejedno idi i radi. Radi za Krista, radi za crkvu, radi za narod. Na tebe će pakao vrebati, ti ćeš pod križem padati, krvavi znoj će te probiti, ali ipak idi i radi. Radi za Krista, radi za crkvu, radi za narod. A Šimuna, Veronika, jeruzalemskih žena bit će veliko mnoštvo. Tebe će dignuti, tebe će utješiti. I milosti Božje bit će mnogo, ne boj se ništa. Bog je s tobom, ne boj se dakle ništa, nego s pouzdanjem idi i radi. Radi za Krista, radi za crkvu, radi za narod. Dragi mladomisniče, ti si od naroda uzet, za narod postavljen. Žrtvujuć se žrtvuj Krista, za grijehe svoje i za narod svoj. Idi mladomisniče, pristupi oltaru, moli za nas i za našu župu. Na tvojim svećeničkom preteškom putu prate te molitve naše i velike želje da ispuniš nadu našu i svete crkve. Idi mladomisniče, pristupi oltaru, moli za nas i za našu župu. Uroni u Boga, uroni u Krista, duha se napuni svetoga i kud god koračaš nastoj da baciš snopove zlatne svjetlosti, riječi Boga živoga. Idi mladomisniče, pristupi oltaru, moli za nas i za našu župu. Usred trnja bit će ruža, usred znoja bit će roda, radi Krista i naroda. A da mnogo ruža bude, nek ti dragi Bog u pratnji bude. Živio nam, dragi mladomisniče. Sada, poslije ovako lijepih recitacija i recitala, reći ću ja par riječi kao župnik. Iako su u Neretvanskoj dolini mlade mise počeste, ipak za ovu našu župu to je rijetkost. Poslije rata u ovoj župi ovo je druga mlada misa. Doduše iz ove župe bilo je 15 svećenika, ali to je bilo davno, kroz zadnjih 300 godina. U ovom stoljeću ova župa dala je 3 svećenika. To su don Rade Jerković, don Stipe Gnjić i današnji mladomisnik don Darko Jerković. Zadnju mladu misu u ovoj župi imao je 1963. godine don Stipe Gnjić. Iako je on sada u dalekoj Australiji, on je danas sigurno mislima i duhom ovdje u ovoj župi Bagalović. Poslije 28 godina ova župa doživljava opet jedno veliko slavlje mlade mise. Ova župa sada ima 2 svećenika, 2 redovnice, jednog silništarca. Naime, prije 20 dana upisao se u sjemenište jedan dječak iz Krvavca, Stipe Gnjić. Iz obitelji Jerković 2 osobe su se posvetile duhovnom zvanju. Naš mladomisnik Darko i njegova tetka, časna sestra Jasna Franjevka. Dragi mladomisniče, ispunile su se molitve i želje tvojih roditelja, brata i sestre i ostale rodbine, a posebno molitve tvoje tetke
redovnice. Tvoj odlazak u bogosloviju prije 6 godina sigurno je, pretpostavljam, iznenadio tvoje ukućane, ali zato ih je obradovalo tvoje ređenje i tvoja mlada misa. Ja ti čestitam ovaj veliki dan i želim ti mnogo sreće i uspjeha u tvom svećeničkom pastoralnom životu i radu. Za cijelu ovu našu župu ovo je jedna velika sreća i radost i zato trebamo biti svi Bogu zahvalni za ovaj veliki dar. Dao Bog da današnje mladomisničko slavlje urodi plodom, da Darkinim putem pođe još koji mladić ove župe, te da ova župa opet do koju godinu doživi mladu misu. Sada započinje sveta misa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Braćo i sestre, priznajmo svoje grijehe da mognemo proslaviti sveta otajstva. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazdadjevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini. Благослови
te klanjamo, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine, Gospodine Sine, Gospodine Bože, Aganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš, koji oduzmaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš, koji jer ti se jedini sve, ti si jedini, ti si jedini svešni Isuse Kriste, sa Svetim Duhom, sa Svetim Pomolimo se. Blagi Oče, poslušaj moje molitve, prosvijetli mi srce milošću Duha Svetoga, da dostojno slavim Tvoja otajstva, vjerno služim crkvi i Tebe zauvijek ljubim,
po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Sada su te dvije poslanice koje će pročitati mladomisnikov brat i sestra, a psalam će odjevati naši mladi. Čitanje knjige proroka Jeremije. Dođe mi riječ Gospodnja. Prije nego što te oblikovah u majčinoj utrobi, ja te znadoh. Prije nego što iz krila majčina izađe, ja te posvetih, za proroka svim narodima postavih te. A ja rekao, Gospodine Bože, gle, ja ne umijem govoriti, dijete sam. A Gospodin mi odvrati, ne govori, dijete sam, već idi k svima kojima te šaljem i reci sve ono što ću ti narediti. Ne boj ih se, jer ja sam s tobom da te izbavim, riječi Gospodinova. I tada Gospodin pruži ruku, dotače se usta mojih i reče, evo, u usta tvoja stavljam riječi svoje, riječi Gospodina. Aleluja, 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 aleluja. O ljubavi Gospodnjoj pjevat ja ću kroz sve dane do vijeka. Njenu svoju kroz tvoj život slavit ja ću do vijeka. Aleluja, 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 aleluja. Nebesa veličaju čudesa Tvoja, Bože, do vijeka. Zemlja nek ti pjeva pjesmu novu do vijeka. Aleluja, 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 aleluja. Mi smo sada sretni s Tobom, dobri Bože, dobri Oče, Gospode. Blagoslovi sve nas ovdje svojim mirom do vijeka. Aleluja, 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 aleluja. Čitanje poslanice Hebrejima. Svaki veliki svećenik od ljudi uzet, za ljude se postavlja u odnosu prema Bogu, da prinosi darove i žrtve za grijehe, a da primjereno su osjećati s onima koji su u neznanju i zabludi, jer je i sam zaogrnut slabošću. Zato mora i za narod i za sebe prinositi okajnice. I nitko sam sebi ne prisvaja tu čast, nego je prima od Boga pozvan kao Aron. Tako i Krist ne proslavi sam sebe postavši svećenik, nego ga proslavi onaj koji mu reče: ti si sin moj, danas se rodih. Prema onom što pak druge veli: zauvijek ti si svećenik po redu Melkisedekovu. On je u dane svoga zemaljskog života sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onome koji ga je mogao spasiti od smrti i bi uslišan zbog svoje predanosti. Premda je sin, iz onoga što prepati naviknu slušati i postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju
zaštitnik vječnoga spasenja, proglašen od Boga velikim svećenikom po redu Melkisedekovu. Riječ je Gospodnja. Aleluja, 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 Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Petar reče Isusu: evo, mi sve ostavismo i pođosmo za tobom. Reče Isus: zaista kažem vam, nema ga tko ostavi kuću ili braću ili sestre ili majku ili oca ili djecu ili polja poradi mene i poradi evanđelja, a da ne bi sada u ovom vremenu s progonstvima primio stostruko kuće i braću i sestre i majke i djecu i polja i u budućem vijeku život vječni. Riječ je Gospodnja. Dragi vjernici, dragi prijatelji, prije svega želio bih čestitati cijeloj župskoj zajednici Bagalović na ovom zaista velikom danu radosti. Ali doista teško je biti sretan dok naša draga Hrvatska krvari i dok na žrtvenik, oltar domovine, polaže svoje mlade i najdraže sinove. Uza sve to moramo skupiti snage i nadvisiti i naživjeti okolnosti ovoga trenutka u kome živimo, jer među nas ovdje dolazi danas Isus da nam ulije snage i vrati samopouzdanja. Kroz ovog mladića koji slavi danas ovdje svoju mladu misu, preko njegovih ruku sići će Isus među ovo mnoštvo koje se sakupilo ovdje u njegovo ime. Kada je Bog, dragi prijatelji, tražio čovjeka da ga uzvisi na tu čast i službu svećeništva, nije ga tražio po palačama niti raskošnim vilama, nego ga je tražio ovdje u ovoj prizemnici, jednostavnog mladića koji je nikao i odrastao u ovoj dolini, koji je nikao i odrastao u ovoj prizemnici. Dragi prijatelji, Darko je odrastao i nikao u ovoj zemlji koju su vaši težački žuljevi orali i vaš znoj zaliva. Još jedan novi svećenik iz Neretve znak je da je ona još uvijek plodna i da ona još uvijek živi.
najvažnije pitanje u ovom trenutku za nas je, koje nam se nameće, jest da li smo se mi, braćo, opredijelili za život ili za smrt? Da, to je pitanje koje nas svih muči i to je pitanje koje nema druge alternative. Jer ako ovako nastavimo, naša domovina postaće besplodna starica koja nije sposobna rađati nove plodove svoje ljubavi. A mi to ne želimo. Mi želimo da naša domovina, a i naša domovinska crkva time samim postane sretna i plodna majka. Danas se divimo Darkinim roditeljima i mnogi će od vas, a posebice naše majke s pobožnim uzdahom kazati blago majci koja ga je rodila. Međutim, kada bi one same trebale otrgnuti svoje vlastito dijete od svoga srca i pokloniti ga, posvetiti ga Bogu i narodu, bojim se da bi mnoge takve majke ustuknule pred tim velikim izazovom. Što je to, dragi mladomisniče, što te tako privuklo da prihvatiš izazov svećeničkog poziva? I odakle ti snaga da svoj mladi život za to založiš? Napustio si svoju kuću, zavičaj, prijatelje, rodbinu i bacaš se u nepoznato i neizvjesno. Možda se čak u ovom času i strašljivo pred budućnošću pitaš da li ću ja sve to moći, da li ću za to imati snage. Ali, dragi Darko, ne boj se. Moto koji si izabrao za program svojega života mnogo kazuje. Naime, riječi koje je Darko izabrao iz Evanđelja i stavio na svoju sličicu i pozivnicu kao moto života glase: po ovom će svi znati da ste moji učenici ako budete imali ljubav jedni za druge. Shvatio si dakle da Isusov učenik jest onaj koji ljubi, jest onaj koji mora riskirati da njegovo srce bude probodeno. Tvoja je zadaća stoga bremenita, ali i uzvišena. Podizati klonule, hrabriti malodušne, staviti se na raspolaganje ovom puku i služiti poput navjestitelja Izaije koji kliče: Gospodin me pomaza da radosnu vijest donesem ubogima, da podignem srca slomljena. Daruj se danas Isusu svom velikodušnošću svoga mladenačkog srca. I budi nesebičan poput svijeće koja ništi sebe da omogući život i svjetlo drugome, ne pitajući se pritom da li je onaj kome ona služi prijatelj ili neprijatelj. Nažalost, stvarnost je takva da će euforija današnjeg mladomisničkog slavlja proći. Da neće biti u tvojoj sivoj svakodnevici sve ovako skladno kao što je skladan ovaj dan radosti. Nailazit ćeš i na zapreke, osporavanja, neprihvaćanja, podmetanja, ali ne kloni. Pa to je doživljavao i sam Isus koji je hodao i prolazio zemljom čineći samo dobro. Kad je sjedao s carinicima i grešnicima, govorili su mu: gle izjevice i vinopije. Kad je iz opsjednutih izgonio zloduhe, govorili su da je u savezu s njima. Nije li ono Tesarov sin, govorili su. I tako je mržnja i zloba rasla i narasla do križa. To je sudbina svakog učenika Isusova, jer nije učenik nad učiteljem. Ako su mene progonili, progonit će i vas, kaže Isus. Stoga je pri svećeničkom ređenju biskup mladomisniku pomazao ruke i na dlanove mu sa svetim uljem ucrtao križ, da ga posjeća da mora računati u svom životu sa Kristovim križnim putem. Ostani uz Isusa i kada ti se čini da je taj križ pretežak, jer trebamo svjedoke i proroke koji će nas posjećati na to da je život vrijedan samo onda ako se daruje. A tvoje ime, Darko,
kao da je mitski odredilo i usmjerilo tvoju sudbinu. Jer poziv koji izabireš, koji si odnosno izabrao, nemoguć je i nezamisliv bez nesebičnog darivanja. Neka ti ne smeta ako koji put osjetiš da su tvoje mogućnosti male. Puno važnije će biti ako u tim trenucima budeš imao veliko srce. Dragi prijatelji, ali osim ovog ministerijalnog svećeništva, koga smo eto jedva malo dotakli, a u kome su uvjetno govoreći glavni akteri službenici crkve, postoji još jedno ne manje važno, ne manje dostojanstveno služenje, a to je opće svećeništvo svih vjernika na koje je svaki vjernik po svome kršćanskom opredjeljenju pozvan. Svaki kršćanin, osobito danas, pozvan je da unosi Kristovu poruku u svaku našu životnu i radnu situaciju. Potrebni su nam napose muškarci i žene sa sposobnostima vođe, koji će svojom ličnošću, svojim glasom, a napose primjerom svoga vlastitog života, uzdrmati savjesti, probuditi spavače, izazvati sve nas i povući za sobom sve one koji nemaju dovoljno snage da se sami izlože toj napasti. Potrebno je, čini mi se, u ovom trenutku naglasiti važnost i jednog i drugog svećeništva, i jednog i drugog služenja, i ovog ministerijalnog od strane službenika crkve i ovog sa strane svih vjernika, jer jedinstvo između svećenika i naroda je neraskidivo i ono se treba svakog dana očitovati u našoj kršćanskoj praksi. Bez te veze zaludu bi bila i ova sveta misa koju mi danas slavimo. Jer zamislimo, kada ne bi bilo kruha kojega su dale vaše ruke i žuljevi, zaludu bi bila svećenikova riječ pretvorbe. Ali isto tako, da nije te svećenikove riječi, zaludu bi bio i vaš kruh, jer on tada nikad ne bi postao tijelom Kristovim. Zato, dragi svećeniče, izabranci iz naroda za narod, dijeli s njime i radosti i križeve, prihvati njegovu sudbinu kao svoju vlastitu. Ovaj narod, ali i onaj kome ćeš sutra biti poslan, očekuje mnogo od tebe. Imaće u tebe neizmjerno mnogo povjerenja. Danas ćeš u ruke primiti kormilo kojim ćeš voditi njihove duše luci spasenja. A vrijeme nam nije baš naklonjeno. Vrijeme u kome živimo puno je zamki i neizvjesnosti. Vjetrovi pušu, a i protivni vjetrovi kao da žele prevrnuti našu lađu. U tim trenucima, dragi Darko, sjeti se Isusa koji se svojim učenicima u časovima očaja i panike javio smirujućim glasom: hrabro samo, ja sam s vama, ne bojte se. Dragi prijatelji, Isus je doista uz nas u svim našim životnim situacijama, u svim našim brodolomima, u svim našim besanim noćima, a mi duboko vjerujemo da je On i sada uz nas u ovim našim teškim iskušenjima. Vjernost je jedno od najljepših svojstava svake osobe, a i osnovno je svojstvo u nasljedovanju Krista. Zbog vjernosti ostajemo s njime da kad nam je koračanje teško, a put često nejasan. Vjernost nam pomaže da se odazovemo kad nas On zovne imenom i kaže nam slijedi me. Ta vjernost biti će nam, nadam se, i jamstvo da na ovim prostorima i ovim vremenima neće uzmanjkati mladića koji će svoj mladi život dati u službu Bogu i čovjeku. Na tu nakanu, braćo i sestre, pozvani smo svi mi danas da molimo. A ti, dragi mladomisniče, kada budeš na kraju ove svete mise davao svoj svečani blagoslov ovome puku,
ovim predivnim poljima i Neretvi koja teče nezaustavljivo svome moru. Blagoslovi Žarko cijelu nam Hrvatsku, ranjenu, ponižavanu, ali vjernu svome Bogu i njegovoj majici koju je naš narod izabrao sebi za kraljicu, kraljicu Hrvata. Amen. Hvala Isusu Mariji. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlost, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Molitvu vjernika izvešće grupa mladih sa Kule. Da svojoj crkvi dadeš svetih svećenika i blagosloviš njihov rad i život, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da ovog mladomišnika se dublje uvedeš u svoju istinu i službu i sve obilnije ispuniš svojom ljubavlju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da ga vodiš putem pravednosti i učiniš dostojnim djeliteljem svojih otajstava, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da ga sačuvaš od svake zemaljske požude i ispuniš revnošću za kraljevstvo Božje i spasenje duša, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da obilno blagosloviš oca i majku našeg mladomisnika i nagradiš ih za sve žrtve i napore roditeljskog poziva, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da vječnim dobrima nagradiš sve one koji su našem mladomisniku pomogli duhovno i materijalno na putu do svećeništva, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, primi ove naše molitve i sve one koje su ostale neizgovorene u našim srcima. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Pred prikazanje sada slijede prinosni darovi. A sada će naši mladi u narodnim nošnjama prinositi darove. Prvi dar koji će prinijeti je zemlja. Plodna zemlja kao plodna majka koja život rađa, zemlja kao kolijevka, kao domovina, zemlja kao smiraj života, kao grob. Dao si nam, Gospodine, ovu našu zemlju, veliku ogromnu grudu, koju kao tijesto svojom snagom i tvojom milošću podvrgavamo sebi, koju svojim umom preobrazujemo, srcem i dušom zagrijavamo. Prinosim ti, Gospodine, ovu zemlju, zemlju neretvansku, zemlju hrvatsku. Slijedi kao darovni prinos naša neretvanska trupica, napunjena plodovima naših polja, krumpirom, rajčicom, grožđem, smokvama, mandarinama. Izradio je domaći majstor Marin Jerković. Ima jedna duga rijeka, široka je, duboka je, 100 godina široka je, 1000 ljeta duboka je. Iz toga primio u trupu vjekovni znamen Neretve i kao što si je znao sam voziti preko rijeke, po jugu, buri i maštralu, tako privezi sve one koji ne znaju i ne mogu sami, ka drugoj obali, Kristu.
Ova djevojka prinosi kruh. Kruh kao okrepa na putu života. Po kruhu nam je darovana hrana i Daješ nam, Gospodine, kruh svagdašnji. Ovo je potekao s naše zemlje, s naših polja. Daj da mu sačuvamo kvasac, da nam raste i uzraste. Daj da se ispeče, da miriše kao cvijeće. Kruh životni, kruh krova nad glavom, kruh odjela, kruh nauke i istine, kruh slobodne nam domovine, kruh kao plod rada naših ruku. prinosi se vino. Vino kao i kruh spada u srž kršćanstva, daje snagu, koji nas žedne na putu života. Prinosimo ti, Gospodine, i ovo vino naše neretvansko. Ono će postati tvoja krv prolivena, iz koje smo nikli i koja nas pere već 13 stoljeća. U njemu nam se, Gospodine, sudbine miješaju sa tvojom i zato u ovom vinu su i naše nemoći, slabosti i bolesti. Ali vino je naša sreća, radost, smijeh, mladost i sloboda. Hvala ti, Bože. Kruh i vino prinosimo Bogu, za mir, ljubav i hrvatsku slogu. Za tebe molimo, za tebe živimo, lijepa naša zemljo, Hrvatska. Za tebe molimo, za tebe živimo, lijepa naša zemljo, Hrvatska. Najvjernija odvjetnice na braniku stoj, čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. Čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. Život svoj prikazujemo Bogu, za budućnost hrvatskom narodu. Za tebe molimo, za tebe živimo, lijepa naša zemljo, Hrvatska. Za tebe molimo, za tebe živimo, lijepa naša zemljo, Hrvatska. Najvjernija odvjetnice na braniku stoj, čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. Čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu Svemogućemu. Svemogući Bože, primi ove darove i pogledaj Krista koji je ujedno i svećenik i žrtva. Učinio si me dionikom njegova svećeništva. Daj da ti trajno prinosim sama sebe kao duhovni prinos. Po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca
hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti oče, svemogući i vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On pravi vječni svećenik, naredio je obred sveudivne žrtve. Prvi se prinio Tebi za spasenje svijeta i nama zapovjedio da to činimo njemu na spomen. Njegovo nažrtvovano tijelo u pričesti krijepi, a krv prolivena od svih grijeha čisti. Iz toga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Koju smo, Gospodine, navješamo,
tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života, kališ spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Ivanom Pavlom, nadbiskupa našim Antom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, prevedi ih svjetlo svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane. Da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima.
Sada će biti brzo sveta pričest. Mladomisnik će najprije pričestiti svoje roditelje i najužu rodbinu. Pričešćivat će više svećenika na nekoliko mjesta ispred crkve, u crkvi i sa strana crkve. Evo jaganjca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
Pomolimo se. Oče sveti, ojačao si me nebeskim kruhom i obradovao čašom novoga saveza. Daj da ti vjerno služim, te hrabro i odano život istrošim za spas ljudi. Po Kristu Gospodinu našemu. Poslušajmo nekoliko obavijesti za ovaj tjedan. U petak je prvi petak. U podružnici misa bit će u 7,5 sati jutri, na Kuli ispovijed u 7 sati na večer, u Krvavcu 7,5. U subotu je Sveti Stjepan, slavi se u Opuzanu i u Gabeli. U najnovijem broju Glasa koncila, među ostalim možete pročitati ove članke. Novi papin apel za mir kod nas. U četničkom napadu na Lišane ubijen Franjevac. Reportaža s ratom zahvaćene Banije i mnogo drugih zanimljivih članaka možete naći pročitati u najnovijem broju Glasa koncila. U Glasu koncila možete vidjeti i slike nekoliko ovogodišnjih mladomisnika, među kojima je i naš mladomisnik Darko. Glas koncila se nalazi u crkvi, odmah iza vrata kraj ispred Aumice. Pri kraju današnjeg slavlja ja se zahvaljujem svima onima koji su na razne načine pridonijeli da danas bude što bolje i svečanije. I ovdje oko oltara, a i u Kuli gdje će biti ručak za brojne goste. Hvala našim pjevačima i mladima i starima. Hvala cijelom KUD-u, Kulturno-umjetničkom društvu Bagalović na čelu sa Učom Željanom Brljevićem. Hvala svima. I za mise podijelit će mladomisničke sličice će se podijeliti. Također bit će mladomisnički blagoslov. Ovdje ima još osim našeg mladomisnika dva druga mladomisnika, oni će zajednički podijeliti svoj mladomisnički blagoslov. Biće posebni blagoslov roditeljima. Kad završi cijeli obred, slijedi na Kuli ručak oko 1 sat. Svi oni koji su dobili pozivnice neka obavezno pođu na ručak na Kuli. Također sjećamo se i naših mrtvih. 29. srpnja Mio Ujder pokojnika Nikole, Čelić Matija, Nikolić Jure Krstičević, Nikola pokojnika Ivana, Gnjeć Srećko pokojnika Stipana. 31. srpnja Jerković Ivan pokojnika Jure, Nikolić Manda žena Mije, Šprlja Lucija odova Andrije, Rudolf Marević sin Žarke, Anta Prusac pokojnika Luke. 1. kolovoza Vučković Jure, Nikolić Jozo, Pera, Barbir odova Petra, Danica Jadreško, rođena Batinović. 2. kolovoza Gnjeć Jako pokojnika Mate, Batinović Matija, Rakić Ante pokojnika Stipana, Dragobratović Ante pokojnika Mije, Gnjeć Luka Martin, Jelčić Stipan, Jerković Mara odova Jure. 3. kolovoza Barbir Ivan pokojnika Ante, Vučković Toma pokojnika Grge, Marević Mara pokojnika Stipana, Gnjeć Luka Stipanov, Matija Šiljak udova Mate. Zamolio me Darko da oni koji možda nisu pozvani omaškom ili greškom ili možda žele doći, bit će dragi gosti kod stola isto kao i ovi koji su dobili pozivnicu. Hvala. Sada će mladomisnik podijeliti mladomisnički blagoslov svojim roditeljima i najvišoj roditeljima.
blagoslovom nebeskim i zemaljskim, blagoslovio te svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Polaganje mojih nadomjesničkih ruku svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim, blagoslovio te svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Polaganje mojih nadomjesničkih ruku svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim, blagoslovio te svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Polaganje mojih nadomjesničkih ruku svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim, blagoslovio te svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Polaganje mojih nadomjesničkih ruku svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim, blagoslovio te svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Sada slijede zajednički nadomjesnički blagoslov. Ovdje su trojica nadomjesnika. Naša Splitska nadbiskupija ove godine ima 5 nadomjesnika. Ovdje su trojica. Danas od njih 5 ima također mladu misu. Gospodin s vama. Polaganjem naših mladomisničkih ruku svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Sada slijede himna. Lijepa naša domovino, o junača zemljo mila, stare slavne djedovino, da bi vas
vodiš nas djecu tvoju, tad majko pruži nam ti pomoć svoju, tad majko pruži nam ti pomoć svoju. Još jednom zbožno dižemo svoj majko smjerni glas. O Gospe Karmelska, moli za nas. O Gospe Karmelska, moli za nas. Isusa, Josipa i Marije, slavno i sveto ime. Miluj se nam i Gospodine, smiluj se nam. Hvala Isuse Marija.
bude na sredini. Čekaj da, hvala. To, sad da smijavamo. Bravo. Ovo mi je zada sa glavom istori. To je kako važno. Treba će oni kruk javno. Slika će tamo, ajde, doći. Doći se slika tu. Ajde, svi ostane. Ante. Ante. Sad mi dva ujka i on. Dva ujka i on. Ti dođi. Ajde. Samo vas dvojica, samo vas dva. Ajde. Samo vas dva. Dobro, dobro. Aha, Kaj? Svaka im čast, idi. Ovo je